Prema planu i programu legenda oktanskog sporta, predsjednik aktualnog prvaka na brdskim i kružnim utrkama jasno je kazao kako će iskoristiti sve što im se već nudi na novoj cesti kako bi se utrka bodovala za prvenstvo Hrvatske ili međunarodno prvenstvo. Izgradnjom ove ceste od mosta Franja Tuđmana do Pobreža, znači vidjeli smo jednu šansu gdje bi mogli napraviti jednu pravu utrku. Moglo bi se ići i sa strane Mokošice i sa strane mosta, ali po našemu je atraktivnije, bolje, ljepše i radi publike, radi svega, sam mosta krene. Čikor je istaknuo kako bi se utrka mogla održati i da se ne zatvara dionica mosta za ostala vozila. Postoji, kako ističe, dovoljno mjesta za dodatne sadržaje obzirom kako je širok ulaz na novu cestu s mosta. Ističe kako bi u cijelu organizaciju uključili Osonik i Pobrežje, a evo i zašto. Njihove narodne nošnje i njihove narodne običaje, gdje bi možda i proglašenje napravili na samom Osoniku. Ipak, za održavanje utrke postoji jedan sigurnosni problem, a to je nedostatak ograde. Ne samo radi autotrka, nego po mome iskustvu, a iskustvu nekih ljudi koji... Za normalan promet. Za normalni promet. Preširoka je cesta, prebrza je cesta, bez obzira što su znakovi 40-50, ali ograde za auto nema. Ima za pješake, za auto nema. Postojeća brdska utrka od Brgata do Komolca upisana je kao rezervna, a Čikur je na kraju istaknuo kako će napraviti sve da se ove godine održi nova brdska utrka od mosta do Pobrežja, koja bi zapravo imala sportsko-kulturni sadržaj.